Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u Kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite i danas s nama. Posljednjih dana svakodnevno slušamo o poskupljenju energenata koje će od travnja pogoditi sva kućanstva u Hrvatskoj. No, stanari stambenih zgrada u Virovitici, koji se griju iz zajedničkih kotlovnica, poskupljenje već osjećaju. Računi za toplinsku energiju u ovoj ogrjevnoj sezoni nekima su i trostruko veći, no u prosjeku plin je za njih poskupio 60% u odnosu na prošlu godinu. To se dogodilo jer vlada nije produžila uredbu kojom je cijena plina za centralne sustave toplinske energije bila izjednačena sa zaštićenom cijenom plina za kućanstva. Pojednostavljeno, kućanstva u zgradama sa zajedničkim kotlovnicama plin plaćaju po tržišnoj, a sva ostala po zaštićenoj cijeni. Stanari su ogorčeni, smatraju se prevarenima i očekuju od države da ih vrati u ravnopravan položaj s ostalim kućanstvima. Početak ogrjevne sezone iznenadio je stanare u stambenim zgradama u Virovitici koji se griju iz zajedničkih kotlovnica. Sanju Sudar šokirao je račun za toplinsku energiju koji je već za listopad bio trostruko veći nego godinu ranije. Za mjesec listopad evo ove godine dobili račun 750 kuna, dok je u listopadu 2020. račun iznosio 250 kuna. I ok, razumijemo da ne možemo uspoređivati, nisu identični mjeseci, ali baš i da nešto bude tri puta veća cijena, isto nema nikakve logike. U stanu od 60 kvadrata imaju 4 radijatora i na njima razdjelnike koji broje potrošenu toplinsku energiju. Kako su se u listopadu grijali samo 15 dana, tražili su od isporučitelja toplinske energije tvrtke Poslovni park, ali i tvrtke koja očitava potrošnju na razdjelnicima, objašnjenje za tako velike račune. Dio razdjelnika nije očitao dobro energiju, pa se je sva energija koja je ušla u zgradu rasporedila na stanove koji su bili očitani, između ostalog tu je i naš stan. I sad zašto je to možda i bitno u cijeloj priči? Jer tek na temelju i takvog upita gdje nam je onak to bilo nejasno što se događa, dobivamo odgovor da je ujedno i tamo neka uredba za koju nitko možda od nas niti previše razmišlja da ona postoji, je prestala važiti i da evo za nas sve koji živimo u stambenim zgradama koje se griju na zajedničke kotlovnice ne vrijedi zaštićena cijena kao za ostala kućanstva. A to znači da plin za proizvodnju toplinske energije plaćaju 60% više od ostalih kućanstava u Hrvatskoj koja plin plaćaju po zaštićenoj cijeni. U takvoj su situaciji 402 kućanstva u Virovitici koja se u ukupno 18 zgrada griju iz 5 kotlovnica kojima upravlja Poslovni park. Računi su im u ovoj ogrjevnoj sezoni u odnosu na prošlu rasli ovisno o potrošnji. Obiteljka Sumović u prosincu je za 20% manje potrošene toplinske energije nego godinu ranije platila 30% veći račun. Mi nemamo više status kućanstva. Na ovaj način smo izgubili status kućanstva, a mi smo kućanstva. Mi u konačnici na neki od načina se moramo grijati ili na struju ili na kotlovnicu, znači na centralno grijanje. K tome još i zgrada nema dimnjake. Znači, kad bismo i htjeli nešto drugačije, mi nemamo svaki svoje grijanje, nego je centralno grijanje i to jedna kotlovnica za nekoliko zgrada. U Poslovnom parku ističu da su nakon isteka ugovora novi ugovor o nabavi plina ljetos sklopili s HEP plinom. Cijenu više nisu mogli dogovarati po zaštićenim uvjetima za kućanstva. Kad je ta uredba istekla, vlada nije donesla novu uredbu, ne znam ni ja zašto, suludo je. Ali time smo mi stavljani na tržište i kako smo mi ugovorili cijenu, a to je bila 60% više nakon provedene javne nabave, HEP plin je nama takve račune kako smo ugovorili i isporučio. I ta je cijena ističe daleko niža od trenutne tržišne. Mi smo ugovorili po 46 eura megavat, a sad je bilo zadnje što znam čak 200 eura megavat. Znači ako se to tako nastavi i vlada ne donese uredbu da bude zaštićena cijena za sva kućanstva, kao centralne toplinske sustave kao i za sva kućanstva, cijena će otići u nebesa i ja ne znam ko će to moći platiti.
Trebalo bi vidjeti i sa vladom na koji način riješi taj problem, odnosno na nivou države, jer to se nije desilo Virovitici samo. Mislim, to moramo biti na čisto da ta stvar se desila i drugima. Samo je pitanje gdje se kako manifestirala i ko se kako ovog trenutka snabdjeva i sa plinom, kako su ove ostale stvari. Ali generalno, očito svi koji imaju takav način isporuke energije će imati probleme. Dodatan problem nekima stvaraju i razdjelnici. Oni su dobro rješenje za one koji se ne griju ili griju samo dio stana. No oni koji griju cijeli stan plaćaju enormne iznose. Tako je primjerice jedan od suvlasnika u ovoj stambenoj zgradi za grijanje stana od 60 kvadrata u prosincu platio 2300 kuna. U poslovnom parku ističu, razdjelnici nisu propisani niti jednim zakonom. Ima jedna zgrada u Virovitici koja u prosjeku plaćaju po kvadratu, plaćaju toplinsku energiju po kvadratu i s time negdje ispadne oko 500, 600, 700, zavisi od veličine kvadrata u najjačoj zimi. I nama je to fair, jer to je ipak kolektivno grijanje, znači da svi solidarno sudjeluju. Tamo gdje su razdjelnici, dešavaju nam se ove velike ogromne razlike, znači kao što sam rekao, od 300 kuna pa do 2000 kuna. Mislim da bi to trebali svi uvesti po kvadratu, to je broj jedan. Međutim, ima starih koji ne pristaju, koji kaže zašto bi ja plaćao za nekog drugog i tako dalje i tako dalje. Dok je vani, vi ne možete, ako odlazite iz stana ispod 20 stupnjeva, ne može past temperatura, ne može da vi se ne grijete. Uz sve probleme i nejasnoće koje im je donijela ova ogrjevna sezona, ovi ljudi upozoravaju i na nedostatak informacija o poskupljenju, ali i načinu izračuna potrošnje toplinske energije. Nije li moguće možda i na vrijeme informirati potrošača o onome što će se dogoditi? Recimo, to se trenutno događa, rekla bih, stalno se sad priča, doći će do poskupljenja, spominje se taj magični travanj i svi pričaju o tome. A to je zapravo već evo u tijeku za jako dobar dio ljudi. Pa mi onda nije jasno zašto se nije postupilo iskreno i fair od samog početka. Zašto uredba nije produžena i zbog čega su ova kućanstva u neravnopravnom položaju u odnosu na sva ostala, pitali su i Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Nisu zadovoljni odgovorom da je tržište plina od 31. ožujka prošle godine otvoreno, pa uredba nije mogla biti produžena, ali da institucije vlade i Hrvatska energetska regulatorna agencija traže adekvatno rješenje za kontrolu troškova grijanja. To su trebali, ističu ovi ljudi, već davno riješiti, jer oni plin za grijanje već plaćaju 60% skuplje od ostalih kućanstava. Nakon Vukovarsko-srijemske i Istarske, Virovitičko-podravska županija treća je u Hrvatskoj po povlačenju europskog novca za izgradnju sustava za navodnjavanje. Do sada su izgrađena tri sustava koja se prostiru na više od 2000 hektara, a vrijednost im je više od 90 milijuna kuna. Iako su poljoprivrednici prvotno izbjegavali priključivanje na sustave i natapanje svojih površina, prošle su godine konačno počeli koristiti sustave. Tu mogućnost pospješivanja poljoprivredne proizvodnje i osiguravanje dovoljnih količina vode i u sušnim godinama Virovitičko-podravska županija nastoji dodatno proširiti, pa se projektiraju i novi sustavi, a kada budu završeni, voda će kroz njih doći do 10.000 hektara poljoprivrednih površina. Da je voda blagodat na poljoprivrednim površinama, dobro znaju u Virovitičko-podravskoj županiji, pa već godinama ulažu u izgradnju sustava za navodnjavanje. Po tome su na trećem mjestu u Hrvatskoj, nakon Vukovarsko-srijemske i Istarske županije. Mi trenutno imamo tri sustava u funkciji, to je Kapinci-Vaška prva faza, 1260 hektara, imamo Novi Grad-Zdetkovac 750 hektara i imamo Đolt u prvu fazu 200 hektara. Trenutno je u fazi izgradnja sustava navodnjavanja Kapinci-Vaška druga faza, novih 570 hektara, ajmo reći, otprilike. Dovršetkom gradnje tog sustava voda će se dovesti do gotovo 3000 hektara virovitiško-podravskih oranica. Sve to stajalo više od 90 milijuna kuna, a većina novca stigla je iz europskih fondova. I tu nije kraj. Cilj je sustave navodnjavanja proširiti na sve dijelove županije i izgraditi ih na ukupnoj površini od 10.000 hektara. Imamo, kroz nekoliko dana očekujemo i lokacijsku dozvolu za Đoltu drugu fazu, novih 200 hektara, ali ono što još planiramo i projektiramo je dakle novi sustavi na našem istoku županije. To je Čađavica, Crnac, Čačinci, Zdenci,
novih, ja bih rekao, 6000 hektara. Sve više i poljoprivrednika koji počinju koristiti sustave. Iako su ih prvotno zbog velikih ulaganja u opremu izbjegavali koristiti, lani su, ističe pročelnik MIOK, mnogi shvatili da je korištenje sustava itekako isplativo. Tako je sustav Kapinci Vaška iskorišten više od 50%, a Đolta gotovo u potpunosti. Imate čestice, kukuruz, polje koje se navodnjavaju, polja koja se ne navodnjavaju. Tu gdje se navodnjavaju bilo je oko 18 tona po hektaru, tu gdje se navodnjavaju prošle godine bilo je oko 4-5 tona po hektaru i sad su poljoprivrednici sami vidjeli zapravo kolika je to korist i na ratarskim kulturima, plus postrane kulture i sve ostalo. Đolta isto imamo tu dva korisnika, ali dva korisnika koji koriste skoro 80-90% sustava. Tako da mogu reći da evo, 2020. godina je bila uspješna za sustave navodnjavanja i ono što je dobro, dakle, da se sustavi navodnjavanja sve više koriste i naši poljoprivrednici sve više traže. Pa županija radi na još jednom projektu koji bi trebao osigurati plasman povrća proizvedenog na navodnjavanim površinama. Mi smo sukladno tome i u razgovoru s njima pokrenuli projekt sušionica povrća. Dakle, taj projekt je sad trenutno u fazi izrade tehničke dokumentacije. Do kraja ove godine, 2022. godine, će biti, dakle, kompletna građevinska dozvola gotova i dokumentacija spremna da ga možemo prijaviti na sufinanciranje za izgradnju i opremanje. Prema projektu sušionica će moći preraditi 4000 kg povrća u satu i gradit će se u Virovitici. Bude li sve išlo prema planovima, izgradit bi se trebala do 2025. godine. Sve lošija demografska slika zemlje i pad broja stanovnika najviše se odražava u ruralnim krajevima Hrvatske. Istok zemlje sve je prazniji, a demografske mjere za sada nisu dale previše rezultata. Unatoč tomu, u svakoj općini pokušavaju na razne načine poticati natalitet. Jedna od tih je i općina Crnac, u kojoj od 1. siječnja naknada za Se lošija demografska slika zemlje i pad broja stanovnika najviše se odražava u ruralnim krajevima Hrvatske. Istok zemlje sve je prazniji, a demografske mjere za sada nisu dale previše rezultata. Unatoč tomu, u svakoj općini pokušavaju na razne načine poticati natalitet. Jedna od tih je i općina Crnac, u kojoj od 1. siječnja naknada za svako novorođeno dijete iznosi 7000 kuna. To bi trebao biti prvi korak i početna pomoć obiteljima koji žive na tom području i poticaj za povećanje nataliteta u toj općini. Marija Burcar iz Velikog Grasovca bit će jedna od prvih korisnika povećane naknade za novorođeno dijete u općini Crnac. U 9. mjesecu trudnoće, a naknada od 7000 kuna dobro će joj doći kao prva pomoć nakon djetetova rođenja. Naravno da je lijepo od općine šta nam pomažu, svaka pomoć je dobro došla i dobro će doći, ali ne planiram više djece. Mjeru bi u budućnosti trebala iskoristiti i Sanja Kučera. Za sada ima jedno dijete, no povećanje naknade sa 5 na 7000 kuna smatra poticaj za proširenje obitelji. Ja sad imam jedno dijete, mislim da smo mi čak prvi koji smo dobili 2019. godine. 5000 kuna smo bi dobili. Svaka pomoć dobro dođe, pogotovo kad je u pitanju malo dijete. U općini Crnac kontinuirano rastu naknade za novorođenu djecu. Iznos je prvotno bio povećan sa 3 na 5000 kuna, a od 1. siječnja iznosi 7000 kuna za prvo, drugo, treće ili svako sljedeće dijete. Jedna je to od demografskih mjera kojima u toj općini pokušavaju stati na kraj niskom natalitetu. Saznao sam da upravo jučer se jedna obitelj dobila peto dijete i to će biti prvi korisnik za ovu godinu. Smatramo da je to nekakav iznos s koji bi mogao pomoći roditeljima prilikom rođenja tog djeteta. Za ovu godinu smo planirali 100.000 kuna. Prema nedavno objavljenim privremenim podacima popisa stanovništva, u općini Crnac živi 1120 ljudi, a prije 10 godina bilo ih je 1475. Značajan je to pad za općinu koja pokušava doskočiti problemu pada stanovništva. A osim toga, evo, kao što znate, izgradili smo dječji vrtić, koja je jedna od značajnijih mjera za razvoj naše općine, odnosno za pomoć roditelja prilikom rođenja i odgajanja djeteta.
Ruralni je to kraj i stanovnici se gotovo u potpunosti bave poljoprivredom, pa će kroz natječaj za dodjelu državnog poljoprivrednog zemljišta dati priliku za ostanak mladih na tom području. Mi nemamo nekakvu industriju gdje bi mogli zaposliti naše mlado stanovništvo i ono što je nekakav povod za njih za opstanak na našoj općini svakako poljoprivredno zemljište u jednom dijelu. U drugom dijelu je zaposlenje onih studenata koje mi sufinanciramo, ali oni moraju ići u druga mjesta i u druge gradove negdje na posao. U općini se prosječno godišnje rodi između 10 i 12 djece, a nakon povećanja naknade nadaju se da će se taj broj ipak povećati. 2. veljače obilježava se kao Svjetski dan vlažnih staništa. Ove godine tema je bila njihovo aktivno očuvanje, jer su vlažna staništa najugroženiji ekosustavi na zemlji, a nestaju 3 puta brže od šuma. U posljednjih 50 godina izgubljeno je 50% svih vlažnih staništa u svijetu, te je zbog toga potrebno uložiti sve kapacitete kako bi ih očuvali i obnovili. Javne ustanove koje upravljaju zaštićenim područjima diljem Hrvatske organiziraju brojne aktivnosti kojima se želi podići svijest o vlažnim staništima, a među njima je i javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode i ekološkom mrežom Virovitičko-podravske županije, koja je tim povodom organizirala biciklijadu. Danas je Međunarodni dan vlažnih staništa. Dakle, u dravskoj priči idealna prilika da se održi neki zanimljiv događaj, a evo gospođa Arnold Sabo će nam reći o čemu se točno radi. Pa, Međunarodni dan vlažnih staništa je jedan od značajnih datuma u sektoru zaštite prirode koje mi svake godine obilježavamo. Ove godine evo, organiziramo naš drugi Winter Wetland Bike Tour. Znači, povezujemo i vrijednost tih naših vlažnih staništa, ali i aktivnosti na otvorenom sa održivim oblicima turizma u zaštićenim područjima kao što je biciklizam. Uvrstili smo se kao i protekle godine na kartu svjetskih događanja kojima se ovaj dan obilježava. Sam Međunarodni dan močvarnih staništa obilježava se već više od 50 godina u svijetu, zato što je u proteklih 120 godina nestalo više od 65% močvarnih staništa u svijetu. Republika Hrvatska je već više od 30 godina potpisnica Ramsarske konvencije kojom se to obilježava, a logo pod kojim se ove godine u svijetu obilježava Međunarodni dan vlažnih staništa je Manage, Restore and Love. Mi kao javna ustanova smo se našli u sva ta četiri pojma. Znači, vrednujemo i prepoznajemo vrijednost i važnost očuvanja tih naših močvarnih staništa, upravljamo njima. Isto tako provodimo projekte kojima ih obnavljamo, odnosno restauriramo i nada se više od svega ih volimo. Odlično. Evo, prema epidemiološkim mjerama danas će za posjetitelje biti organizirano jedno predavanje. Gospodine Juhas, vi ćete biti jedan od predavača. O čemu će biti riječ? Pa riječ će biti zapravo o važnosti tih vlažnih staništa. Znači, ova godina je još po nečemu posebna. Ove godine je prvi put zapravo da je Opća skupština Ujedinjenih naroda priznala Dan vlažnih staništa kao međunarodni dan i tema je zapravo Wetland Section for People and Nature. Znači, naglasit ćemo koliko je zapravo bitno sačuvati te močvarna, odnosno vlažna staništa, koliko su ona bitna za dobrobit ljudi. One su jedan od najvećih zapravo, možemo reći, žarišta bioraznolikosti, budući da u njima je zastupljeno 40% svjetskih vrsta biljaka i životinja i zapravo, nažalost, kroz posljednjih 300 godina je izgubljeno gotovo 80% tih vlažnih staništa, tako da je sad došlo krajnje vrijeme zapravo da bi se ta vlažna staništa zaštitila, da bi se obnovila i da bi zapravo počela se cijeniti ta njihova vrijednost. Također će biti riječi i o zimskom prebrojavanju ptica. Budući da javna ustanova provodi već dugi niz godina zimsko prebrojavanje ptica i ove godine smo se mi uključili. Ove godine je to bilo 56. zimsko prebrojavanje ptica što se tiče Europe i Azije.
i zapravo na 11 lokacija na našem području prebrojene je 34 vrste ptica i zabilježeno je 2552 jedinke, što je dosta veliki broj ptica vodarica. Na koji način se prebrojavaju ptice? Vjerujem da bi to bilo interesantno za znati. Da, znači ptice vodarica, dolazimo na nekakve vodene površine i ovisi kakav nam je zapravo transekt, odnosno kakvo je područje. Radi se ili prebrojavanje sa mjesta pomoću dalekozora, pomoću durbina, ili se zapravo radi jedan transekt kojim se hoda i bilježi se zapravo vrste koje su zabilježeno, da li viđanjem ili po zvuku. Evo i za kraj još jedno pitanje za gospođu Arnold Sabo. Organizirana je i biciklijada bez obzira na vremenske uvjete vani. Interesantno za ovo doba godine. Tako je. Mi smo odlučili da bez obzira na vremenske uvjete, jer lani smo vozili po snijegu, sad evo nešto je počelo padati vani, ali mi nećemo odustati, mi ćemo danas odvesti naš drugi Winter Wetland Bike Tour bez obzira na vremenske prilike. Nema lošeg vremena, samo je loša garderoba. Evo, to je baš lijepa poruka za kraj. Dragi sugovornici, hvala vam na razgovoru, a nama ostaje samo, poštovani gledatelji, pozvati vas u Dravsku priču. Završena je obnova stare općinske zgrade u Sopju. Godinama je zjapila prazna i propadala, a sada je dobila novu namjenu. Biće dom brojnim kulturnim udrugama s tog područja, a u tom novom kulturnom centru održavat će se i različite manifestacije. Pa će tako primjerice Dravsko proljeće ili Bošparijada, tradicionalni događaj u Sopju, u novo obnovljenoj zgradi moći primiti i brojne goste koji rado dolaze na sopinske kulturne manifestacije. Nekad općinska zgrada, danas kulturni centar. U središtu Sopja ističe se novo obnovljena zgrada koja je godinama propadala i zjapila prazna. Sada je dobila novu namjenu. Kandidirali smo na jedan natječaj putem Lag Marinianis Slatine, gdje smo povukli sredstva koja su bila u 100% iznosu financiranja obnove ovoga objekta. Dobili su na natječaju bespovratnih nešto više od pola milijuna kuna i za taj novac zgrada je energetski obnovljena i dijelom opremljena. To je jedan projekt koji je bio nama dosta važan i koji je bio duga želja. Jedno vrijeme smo imali ambiciju ovu zgradu prenamijeniti u zgradu vrtića, međutim, kada se otvorila mjera 741 prije nekoliko godina, onda smo kupili jednu novu parcelu, malo veću od ove, gdje smo ipak se odlučili na apsolutno i izgradnju nove zgrade, a ova zgrada je ostala težnja da se obnovi. Uskoro će u kulturni centar useliti sopjanske udruge koje marljivo čuvaju tradiciju i baštinu ovoga kraja. Nov i moderan prostor služit će i za održavanje brojnih kulturnih manifestacija po kojima je Sopje nadaleko poznato. Od Dravskoga proljeća do Bošporijade. Mjesta će ovdje biti za sve Sopjance, ali i njihove goste. Biće naravno za sve manifestacije koje budu za tu namjenu, dakle za sve naše goste koji se budu dobrodošlo, koji budu ovdje nama dolazili sa namjenom da promoviraju i svoju kulturu, tradiciju, narodne običaje, i to je sve ono što mi već nekoliko desetljeća zapravo održavamo. Uz kulturni centar u posljednjih nekoliko godina u Sopju su obnovljeni i zgrada općine te vatrogasni dom. Ono što je još ostalo su nogometne slačionice, za koje gledamo da se apliciramo na jedan natječaj koji bi trebao biti nešto veći nego što su bili ovi do sada, jer znamo da ide i novo financijsko razdoblje Europske unije, gdje spremno čekamo otvaranje natječaja kako bi mogli povući sredstva za obnovu još te jedne zgrade koje nam fali, da u samom naselju Sopje bude sve obnovljeno. No najveće ulaganje u općinskom središtu ipak je bila izgradnja dječjeg vrtića. Točno je godinu dana od kada je primio prve mališane i popunjen je gotovo do zadnjeg mjesta. Ono što je gorući problem, ne samo kod nas, nego u cijeloj županiji, pogotovo u ruralnim područjima, je nedostatak kvalificirane radne snage, odnosno odgajatelja. Svakih nekoliko mjeseci moramo otvarati natječaje, jer po programu, odnosno zakonu koji je na snazi, možemo zaposliti nekoga tko nije kvalificiran,
ali to je na određeni rok, tako da to nije dugoročno rješenje. Čine sve, napominje načelnik Androš, kako bi mlade ljude zadržali u Sopju. Općina potiče poduzetništvo i kupnju prve nekretnine. Tako su krajem prošle godine dvije obitelji dobile po 20.000 kuna za svoje stambeno zbrinjavanje, a poticaj od 10.000 kuna ostvario je i jedan poduzetnik. Veljače će u Slatini biti u znaku kulture. Tamošnji zavičajni muzej organizira manifestaciju pod nazivom Mjesec muzejskih tajni. Započevši jučer, te kroz naredna tri petka, publici namjeravaju predstaviti po jedan tajanstveni predmet i priču koja ga prati. Na svakom će događaju publika moći sudjelovati uz ulaznicu koju mogu kupiti za samo 10 kuna. Kako će to izgledati, doznali smo u razgovoru s kustosom Slatinskog zavičajnog muzeja Srđanom Đuričićem. Gospodine Đuričić, iako Slatinski muzej krije brojne tajne, vi ćete neke upravo početi uskoro i otkrivati Slatinčanima. O čemu se točno radi? Pa evo ga, mjesec veljača je nekako dan kada mi, barem u Zavičajnom muzeju Slatina, obilježavamo svoj rođendan. Naime, 28. veljača 1984. godine formalno je osnovan Zavičajni muzej Slatina. I kroz ovih više od 30 godina, malo i više, 35-36 godina, Zavičajni muzej Slatina prikupio je brojne predmete. Predmete koji su nekako teritorijalno vezani upravo za prostor grada Slatina i njezine okolice. Kao što svima muzealcima, pa evo i našim posjetiteljima poznato, svaki predmet priča neku svoju priču. U sam predmet utkano je dio njegovog vlasništva, odnos njegovog vlasništva, vlasnika prema tom istom predmetu i zaista među 11.000 predmeta koliko je formalno se nalazi unutar inventiranih zbirki Zavičajnog muzeja Slatina, kriju se brojni predmeti koji imaju neke zanimljive priče. Kakve su to priče? Evo, pozivamo naše gledatelje i naše posjetitelje da zaista otkriju. Svaki petak u 20 sati bit će kratko predavanje o samim predmetima i njihovim pričama koje ga malo na drugačiji način će ovaj put biti ispričane. Dakle, nešto kao film Noć u muzeju. Na taj način pokušate Slatinčanima zapravo dočarati sve ono što se krije u ovom vašem muzeju. Da, nešto na tu temu, no zaista, ipak Noć muzeja je malo fantastičan film, ima elemente znanstvene fantastike, ipak ovo su predmeti i njihove priče koje su malo iz drugačijeg aspekta pogledane. Možda neke priče jesu zastrašujuće, možda su neke, možemo reći, svakodnevne, možda neke predmete ljudi uopće ne mogu prepoznati o kojem se predmetu radi. Tako da upravo nekako cilj je potaknuti naše Slatinčane i u konačnici mještane okolnih mjesta da dođu u Zavičajni muzej Slatina, pronađu neki predmet koji možda do sad nisu vidjeli i čuju poneku zanimljivu priču. Kako će to točno i konkretno biti koncipirano? Dakle, svaki petak će biti izložen po jedan predmet ili će biti nekada i više njih? Ne, svaki petak po jedan predmet će biti izložen, a sukladno epidemiološkim mjerama zaista imamo ograničenje od 25 sudionika, tako da evo ga pozivamo sve zainteresirane da se prethodno najave, bilo na stranicu, bilo na e-mail adresu Zavičajnog muzeja Slatina, putem društvenih mreža, tako da evo ga točno možemo imati uvid koliko će biti. Ako zaista bude potrebe, bit će organizirano 2 ili 3 predavanja tu večer, tako da svaki od posjetitelja bit će obavješten o terminu dolaska. Još za kraj možemo napomenuti da ovo do sada niste provodili, ovaj prvi puta da zapravo radite iskorak sa ovom manifestacijom. Je, zaista, ovo je prvi puta kada na ovaj način otvaramo vrata Zavičajnog muzeja Slatina. U svakom slučaju, evo ga, zahvaljujući nekoj inertnosti djelatnika, upravo smo pokrenuli tu akciju da evo ga malo muzej prikažemo u drugačijem svjetlu, a prvenstveno fokus da stavimo prvenstveno muzejske predmete, jer muzej kao institucija ne može postojati bez predmeta koji su prvom i osnovnom planu svake muzejske djelatnosti. Hvala vam na razgovor. Hvala, evo pozivam sve posjetitelje da nam se odazovu, da posjete svaki petak Zavičajni muzej Slatina i čuju nešto o predmetima iz njihovog kraja. Hvala još jednom. Hvala vama. U nastavku emisije slijedi prognoza Kristijana Paljara. Ispratili smo i prvi zimski mjesec siječanj. Siječanj za nas obilježile su temperature zraka koje su odgovarale višegodišnjim prosječnim vrijednostima ili neznatno toplije. Što se tiče oborina, oborina je bilo manje pa smo siječanj okarakterizirali kao sušanj. Veljača pred nama također bi trebala nastaviti u nizu iznad prosječne topline uz deficit u padanju oborine, tako da se dalje treba nadati manjku oborina i tijekom veljače.
Prve dane veljače obilježit će temperaturama zraka iznad prosječna toplina. Prvi dio tjedna, sredina tjedna topli u odnosu na kraj tjedna. Minimalne vrijednosti u rasponima između 0 i plus 5, dok će se najviše dnevne vrijednosti kretati u rasponima između 7 i 13, sredinom tjedna možda i koji stupanj toplije. Što se tiče vjetra, u tjednu pred nama očekujemo pretežito južno strujanje, tek krajem tjedna u okretanju na ono sjeverno. Oborina će biti početkom tjedna u obliku kiše, a zatim uglavnom suho, u sunčana razdoblja češće rasprostranjenija sredinom tjedna. Tek krajem tjedna mogućnost je novog pogoršanja vremena. U jutarnjim ali večernjim satima očekujemo mjestimičnu maglu ili sumaglicu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Novu donosimo za točno tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!